Ja sam počela mjesto osvete da prikupljam izjave od preživjelih žrtava i svjedoka i da ih prosljeđujemo istražnim organima. Nikada, znači, nisam znala da će me nekad neko pozvati u Haag, da ću svjedočiti. Rado sam se odazvala i išla sam kad su me pozvali, ispričala istinu i samo istinu, ono što sam ja preživjela, moja porodica i ono što sam vidjela. Sad govorim direktno o Višegradu i malo ću se okrenuti na udruženje. U mom Višegradu je izvršeno masovno sistematsko silovanje bošnjačkih djevojčica, djevojaka i žena. Čak su naše djevojčice i djevojke vođene u Srbiju, gdje su rodile djecu i ostavile kod silovatelja. Jednostavno su uspjeli roditelji da spase iz Srbije. Do dalje ne pričam o tim nekim najintimnijim stvarima, ali hrabrost naših preživjelih žrtava, ne samo žena, tako i muškaraca, nemojte me zamijetiti, kažem, posebno Višegrada, Foče, Istočne Bosne. Istočne Bosne je vrlo jaka. Nemamo slučajeva da kažu nećemo da svjedočimo, nećemo da ispričamo istinu, nećemo da pomognemo da se procesuira ratni zločinac, da bude kažnjen, iz razloga ako vi odete u svoj grad, a ja gdje imam porodičnu kuću što mi je za babi rahmetli ostala i sijem zemlju, nije neko ko ima koji su osuđeni, ja kraj i moram proći i moram se susresti svaki put. Međutim, ja se njih više ne bojim. Oni su mene jednom ubili, ne mogu dva puta. Ono što je ostalo od mog života je da podižemo svijest, ohrabrujemo žrtve da svjedoče, da ispričaju istinu, da proganjamo ratne zločince, da tragamo za njima po cijelom svijetu, nego samo u Bosni i Hercegovini. Jer mi kad predamo izjavu preživjele žrtve i svjedoka očevidaca, nikad sama žrtva nije bila, onda kad nam tužilac kaže nije dostupan službi gonjenja, mi budemo po par dana na terenu, bilo u kom se gradu radi, ne samo u mom Višegradu, mi svaki dan njih susrećemo, mi sa njima živimo. U stvari, mi sa njima živimo. Onda mi slikamo i kažemo tužioče, evo ga. Kaže, to je krivično djelo. Pa mi ćemo njemu dati vama da je on dostupan, a sutra će ovazu izaći glava tužioca i vaša kovangla i njegova, pa se vi sa njim borite. Tako da smo uspjeli, kao što je profesor rekao, 42 godine do sada osuđeno ratnih zločinaca u Višegradu, od čega i je 9 za silovanje. Višegrad je uspio, što nije mnogi grad, zahvaljujući svjedocima i žrtvama i Foča. Dok ima gradova, uzmo Rogac, dok ima gradova gdje dođe svjedok, mi pratimo suđenja, gdje dođe svjedok, žrtva, gdje se ljubi sa ratnim zločincem na sudu i pozdravlja. Ovo su znači osuđeni ratni zločinci. Ovo je taj mitar koji je profesor spominjao. Ovo su osuđeni. Ovo sam bila na, kad su ga hapsili. Nekoliko njih. Ovo su isto presuđeni. Samo jedan priznao. Samo je ovaj priznao krivnju i to pukim slučajem ovaka upravo njegova slika, to je za voz Štrpce. Mi smo obnavljali ovu kuću Živa Lomača, pionirska, možda se gledali na televiziji kad se borimo, kad se nas četvoro. On je naišao ovako, vjerujte da je ovako cigaretu držao na kofurma, on inače iz Srbije, u jakni, ja slučajno kroz ciglu slikam i pošaljem tužiocu u ovom predmetu. Kaže, odakle je to vas slika? Pa reko, prođe sad vodnim potokom pored pionirske. Oni njega tražili.
On cijelo vrijeme živi u Višegradu, iznad Pionirske, ove žive lomače. Tako da sam imala jedan incident koji sam imala, može naš Bekir dobro pamti. Svaki dan je po 10-20 policajaca vršilo pritisak na nas da obustavimo obnovu ove kuće Živa lomača Pionirska. Međutim, ja sam po prirodi inače. Sve što mi više govoriš ne smiješ, ja kontra idim. Onda kad se bio taj incident, ja mi im kažem, zapamtite Bakiru da će vas za 15 dana biti pun kombi. Za to nekoliko dana preko prijatelja srpske nacionalnosti smo locirali sve njih 10. I vjerujte, 8. dan je bio pun kombi. Da bi malo skratila, znači naša borba preživjeli žrtava je ta ne samo zbog nas. Mi smo uradili monografiju ratnog silovanja, seksualnog zlostavljanja sa 2015. godinom, što ćemo normalno kad prikupimo sredstva nastaviti dalje, zbog budućih generacija. Ako sutra neko kaže ne, to nikad nije taj čovjek uradio, to nije istina, naša djeca, naša unučadi, praunučadi, buduće generacije moći će da otvori, da kažu jeste to istina. Evo, ja znam i u Zenci ima naših članica, kako žena, tako muškaraca, ne samo iz Višegrada, iz cijelog područja Republike Srpske, jer udruženje, kako sam rekla, okuplja žene i muškarce svih nacionalnosti, ali 98% je ratni zločin izvršen nad bošnjačkom ženom i muškarcem. Imamo 62 djece rođeno plodom silovanja, koje su neke žene ostavile kod silovatelja, neke su dale na usvajanje, a neke su mali broj zadržale kod sebe. Na svjedočenju, ne samo za silovanje, za ostale ratne zločine sve je manje svjedoka. Svjedoci umiru, žrtve umiru, sve više se sada čita već data izjava na sudu, jer je svjedok, žrtva, oštećeni, umro. Stoga vas ja molim da bi ovome bi se moglo pričati mnogo i mnogo, da pokušate i vi u svojoj sredini na bilo koji način podići svijest kod onih koji smatrate ili mislite da su preživjeli bilo kakvu torturu, da prekinu šutnju. Nek ne pričaju, ja sam preživio ovo, ovo su preživjeli moji, ovo, to ne pije vode. Ako ne daš dadnu, mi prikupimo izjav. To je nevladin sektor. Uz pristanak preživjeli žrtve svjedoka očevica, mi nju prosljeđujemo nakon Haškog tribunala putem protokola tužilaštvu BiH sa prijedlogom pokretanja istrage. Ako ne od njega će naći taj tužilaštvo tog regije i pozvati. Ako ta žrtva ili taj svjedok ne ode da da izjavu postupajućem tužiocu, neka se ne pita zašto nije osuđen ratni zločinac.